govori vam vaša riva, davno to bijaše. Pričalo se da sam najljepša u rami. Danas moja ljepota živi u vama, sestrice moje i Kršna braćo. U vašim očima zrcale se još vode i livade moje mladosti. Dišem s vama miris vrana, čujem vašu pjesmu, čas prkosnu, čas tužnu. Hvala vam što ste došli u Vran planinu i pohodili svoju divu. Tako bih voljela da vam moja priča pomogne da okrilatite ljubavlju, da zagrlite život i braću svoju i sestre, svoj život, svoju djecu i ovu svoju zemlju. Ovo je moja priča. Moji roditelji Luka i Luca izmolili su me kod Boga kao dar. Ja sam i odrasla kao dar. Kad sam prvi puta mogla razumjeti što nam je frater pripovjedao na zidinama spaljene Gospine crkve u Rami o ljubavi Isu Hristovoj, njemu čast i dika, u moju dušu se nastanilo nešto što me pratilo kamo god bih išla. Kad bih čuvala ovce, kad bih tjerala zahumski ječam u mlin na Rami, kad bih pjevušila s prijateljicama na bunaru. To nešto dublje od osjećaja, čarobnije od glasa, ljepše od glazbe, govorilo mi je. Diva, ti si voljena. Diva, ti si slobodna. Bilo je ugodno živjeti s tim glasom u sebi. Ponekad bih mu prigovorila. Rekla bih, kako to da sam slobodna, a sve je moje poniženo. Glas bi nadjačao. S glasom i ja sam jačala. Postajala sam sve ljepša. Postajala sam sve snažnija živjeti ljubav i slobodu istovremeno, kako nas Isu Hrist uči, njemu čast i dika. Moje su me prijateljice držale malo čudnom zbog ovog unutarnjeg razgovora koji sam im povjerila. A sve se ovo razriješilo naglo. Susrela sam zlo u liku Tahirbega. On me ubio jer sam cvala cvijetom koji nije mogao gledati živa. Pričat ću vam kako se zbilo. Još u doba moje bake svaka Ramkinja sanjala je udati se u obitelj Kopčića. Bili su plemići, imali i svoj grb s crveno-bijelim šahovskim poljima, a preko njih ptica kobac. Onda se odjednom sve promijenilo. Njihov djed je bio pohlepan, pa je negdje u tuđini pomogao turskoj vojsci da pobjedi kršćane. Za uzvrat dobio je od sultana čudnu nagradu. Sve je trebalo njemu pripasti što objaši na konju za jedan dan. Obilazio je u galopu čitav dan Duvanjsko polje, ali kad se vraćao u Ramu na domak Kopčića, srušio se mrtav i on i njegov konj. Svi kršćani su se čudili i tugovali što se ova plemićka obitelj zbog imetka i sile odrekla svoje duše. Udaljila se od Isu Hrista, njemu čast i dika. Njihov brat Matija, koji je u ime obitelji trgovao s Dubrovčanima, kad je čuo da su mu braća pogazila Isu Hristovo ime,
čast mu i dika, umro je od tuge u Dubrovniku. Eno mu i danas groba u klaustru male braće u Dubrovniku. Tako je moj ubojica rastao u blizini pogažene ljepote, u strahu od pitanja i s prezirom prema sjećanju. A mogao je, kao naš kum Arslanaga iz Varvare, koji me kao svoje dijete pazio i čuvao, i na drugi način pročitati Isukrstovu poruku njemu časti dika. Da je svatko voljen, da je ljubav jača od svačije smrti, da sve što ljubav rađa postaje dio neba. No, moj ubojica je stid zamijenio bahatošću, pokajanje novim zlima, radost u vladanju mrtvim stvarima. A ja sam bila živa i lijepa, ja sam napunila ramu radošću, ali on je htio nešto što ja nisam. I kad me ubio, ništa nije dotakao od onoga što ja jesam. Ležim ovdje stoljećima u Vram planini, slobodna nedodirljivom slobodom i voljena ljubavlju što preporađa. Eto, to je moja priča, draga moja braćo i sestrice. Moja priča miriše dušom moga naroda, a zna je i nebo. Jer kako bijaše onda, tako i sada i navik vridi. Zlo u mraku ima oči, na svjetlu oslijepi. Kad odeš s moga groba, upali životom koje svjetlo da ljubav progleda. Voli vas vaša diva, volim vas dušom svih naših mučenika, volim vas ljepotom svih naših svjedoka ljubavi i slobode. Neka vas vazda snaži ljubav gospodinova, njemu časti dika po sve vike vikova.